Evo, s nama aktualni načelnik općine Bugojno Hasan Ajkunić. Prvo, gospodine Ajkunić, hvala što govorite za info.bugojno.ba. Pa da krenemo redom, evo odmah lagano privodite kraju četvrti, po svemu sudeći, uspješan mandat i ciklus kao načelnik općine Bugojno. Koliko možete biti zadovoljni sa onim što je urađeno, evo, u ovom mandatu četvrtom? Evo, želim prvo svega da se zahvalim našem portalu, zahvalim vama na onom što zadnjih dana ste stvarno, mogu kazati, jedan od najčitanijih portala regije. Jedno veliko hvala što prenosite informacije iz grada Bugojna, iz regije, jer bez informacija u javnosti ne zna šta se radi. Želim da, ako Bog da, uspješno nastavite raditi ovaj posao koji radite, da budete ljudi od prave informacije, i ja kao načelnik sam ponosan zbog toga što riječi koje vi prenosite, informacije, su interes svih građana i općine Bugojna i regije države Bosne i Hercegovine. Da, na kraju sam četvrtog mandata, kao načelnik sam ponosan što mogu ipak kazati svojim Bugojankama i Bugojancima da ovaj četvrti mandat je rezultat prethodnih mandata, da ovaj rezultat koji smo imali u četvrtom mandatu, zahvaljujući općinskom vijeću, našim vijećnicima, na čelu sa predsjedavajućim gospodinom Igorom Vrlićem i zamjenik predsjedavajućim gospodinom Salkom Gurbetom, napravili smo jedan veliki iskorak što se tiče same općine Bugojno. Uhvatili smo se u koštac sa velikim projektima, i ti veliki projekti koji su jako vidljivi na području lokalne zajednice, a prethodno smo nastavili raditi na infrastrukturne projekte, znači oko asfaltiranja puteva u našim mjesnim zajednicima, izgradnje i uređenja grada, rješavanje pitanja elektromreže, vodosnabdijevanje, kanalizacije, a ovi veliki projekti jesu projekti, znači, gdje smo donijeli konačna rješenja da riješimo pitanje grijanja grada općine Bugojno, da uradimo novu plansku prostornu dokumentaciju, da se radi, ako Bog da, definitivno obilaznica, da kroz ovaj plansko prostorni dokument riješimo pitanje gradskog groblja, da riješimo pitanje saobraćajnica, da riješimo pitanje odlaganja deponije, i svakako ovdje smo započeli rješavanje dva velika projekta, to direktno vodosnabdijevanje grada Bugojno za narednih 50 godina i rješavanje pitanja kolektora, odnosno pitanja kanalizacije. Vjerujem, ako Bog da, ovo sve što smo radili u četvrtom mandatu, da ćemo moći, ako Bog da, jedne od ovih projekata završiti, a svakako dati mogućnost nastavka velikih projekata koji će biti vidljivi u narednim periodima. Ste vi zadovoljni evo tokom kojim sve to protiče, koji ide? Je li dovoljna to, kažemo, brzina? Pa vidite, sve prilike u Bosni i Hercegovini i naša općina to prati. Znači, možemo kazati da smo imali jedan velikih, ajmo reći, plus i jednu veliku inicijativu u ovoj godini, 20. godini. Međutim, desilo nam se da smo već od februara na području Bosne i Hercegovine došli kao u čitav svijet, da se pojavio koronavirus. I jedan veliki, vjerujte, je kod nas, ne samo u Bugojnu, čitavoj Bosni i Hercegovini, malte ne došlo do onih pozitivnih aktivnosti koji smo imali ostati. Ali evo, ja ću kazati kao načelnik, znači zvanično ovdje, ni koronavirus na području općine Bugojno nije zaustavilo našu građevinu. Ponosni smo na to da smo na broj stanovnika, koliko grad Bugojno ima, imamo veliki broj izdatih građevinskih dozvola, radimo puno stambenog poslovnog prostora, i što smo na to ponosni, sve što se radi, znači stambeno poslovnog prostora, je prodato. Vjerujte da svaki dan dolazi do izgradnje novih zgrada, i to je jedna ljepota koja se vidi, hvala Bogu, ne samo kod nas u Bugojnu, i jednostavno osjećamo to i kroz budžetska sredstva, da jednostavno i ovoj koronavirus, iako je došlo do jako padanja, znači svi prigoda na nivou lokalne zajednice, kantona, entiteta i države, ali evo, mi se nekako kroz ovo građevinsko građenje ovih objekata nekako, eto, mogu reći, držimo solidno. Neću reći stabilni smo, ali držimo solidno, finansiramo i jednostavno ispoštujemo ono što možemo, što je planirano podlozi općinskog vijeća. I ja mogu kazati da ovdje općinsko vijeće stvarno, kao ovo općinsko vijeće, imaće daleko najbolji rezultat za ovo vrijeme moja ova četiri mandata. Da, evo, to je upravo sadašnja tema. Općinsko vijeće je važna karika u tom funkcionisanju. Kako gledate uopće na saradnju, evo, vašu sa općinskim vijećem? Pa ovdje kroz općinsko vijeće sam uvijek rekao, svaka većina je i većina općinskog načelnika. Ja mogu ponosno kazati,
Ova većina, znači, koja je u periodu 16-20, to je bila stabilna jedna većina, koji su činili dvije političke partije sa nezavisnom listom i SBB-om, SDA i HDZ, nezavisni kandidati, odnosno nezavisni vijećnici i SBB, mogu reći da je funkcionisalo, ali mogu kazati i ostali ključne tačke se podržavale od strane općinskih vijećnika koji su bili u interesu grada, mada uvijek ovdje imamo neki politički mimoilaženje, ali ja mogu kazati da ovo općinsko vijeće nije imalo takve budne sjednice, jesu one podugo trajale, ali nije bilo toliko da nismo tražili najbolja rješenja. Ja sam zadovoljan, mogu reći, kad mi ocjenivao to ocjenom 5, od 1 do 5, odličnom ocjenom radom između općinskog vijeća i mene kao načelnika. Da, izbor su naravno sad nekako glavna tema, u javnosti se špekuliše o vašoj kandidaturi u okviru stranke Demokratske akcije, ali će to biti u nekoj drugoj varijanti, možete li nam reći nešto više o tome u trenutnoj situaciji? Ja ću kazati sve ovo što se dešavalo, znači, zadnjih dana. Hvala dragom Bogu, evo, vjerujem ako Bog da poslije svih tih priča, ja jednostavno ću kazati, uvijek sam bio član stranke Demokratske akcije, bez obzira u kojem se periodu bio i kakvi je bio odnos pojedinih članova, neću reći općinske organizacije ili kantonalne ili, znači, stranke Demokratske akcije na nivou BiH, ali uvijek smo se razumijevali i kazali smo uvijek na neki način da je postoji odnos i korektan odnos, jer ja sam dio stranke i bio sam dio stranke u 90. godine. I evo, hvala Bogu, na zadovoljstvo moje kao načelnika sa izlaska iz 4. mandata. Mislim, ako Bog da ćemo zajedno nastupiti i da ćemo zajedno, ako Bog da, krenuti u konačnu pobjedu i vjerujem, ako Bog da ćemo imati jedan rezultat koji će biti možda najbolji do sada što se tiče stranke Demokratske akcije i kandidata za načelnika, i zašto ne kazati ovdje, i moja želja je se stvarila. Da. Mnoge sugrađane, posebno navijače, zanima situacija sa nogometnim klubom Iskra. Kakva je budućnost kluba po vama? Da li se spremaju neki konkretni koraci, mada je sada teško govoriti zbog ove cjelokupne situacije, da kažemo, s koronavirusom i sve? Pa vidite, mislim da ovo, mi se ne znamo je li to još prvi val, je li to drugi val. Vjerujte, ovdje ja uvijek stojim kod toga, ja sam komandant kriznog štaba, općinskog štaba. Mi moramo slušati preporuke ljudi koji su struke. Ne treba ništa ići na silu. Status sporta i kulture u Bosni i Hercegovini, u našoj općini Bugojno, mora se ispoštovati odluka kriznog štaba. Što se tiče sportskih klubova, generalno ovdje, vjerujem da će neko na višem nivou kazati kad će početi sezone. A što se tiče našeg kluba, nogometnog kluba Iskra, mi smo se počeli popravljati bili u zadnju godinu. Dobili smo dobru ekipu, napravila se dobra ekipa, uradila se puno to dolje na stadionu Jaklić. Mogu kazati da imali smo jedan lijep plan da tu sezonu završimo na određenom mjestu, a da ako Bog da u ovoj narednoj sezoni, znači u ovoj sezoni 20. i 21. steknemo status da pomjerimo se za rang više. Novo rukovodstvo na čelu sa gospodinom Davorom, mogu kazati, i skupština je uradila puno toga, kao što vam je poznato, puno je se radilo radova na pomoćnim terenima, na glavnom terenu, na infrastrukturnu, znači pratećim objektima ovdje, evo, sve je nekako se pripremilo da sezona krene sa pripremom. Pripremljeni igračima ide ako Bog da krenemo u sezonu 20-21. da izborimo status više, znači da idemo korak po korak. Promijenila se klima u samom gradu, ljudi su malo prišli bliže nogometnom klubu Iskri. Čak općinsko vijeće imalo 4 sastanka kolegija po pitanju rješavanja nogometnog kluba Iskra i misli da postoji volja u općinskom vijeću na zadovoljstvo svih u nas da se, ako Bog da, podrži uprava ova koja je sad, da se dadne, znači, malo više ohrabrenja prema nogometnom klubu Iskri. Kroz razgovore, kao što ste upoznati, sadašnja uprava obavila razgovore sa svim onima koji su, kom je nogometni klub duguje, odnosno koji su tužili Iskru, nogometni klub Iskru. Mislim da je se tu neki sporazum postigao i ovo da nije se desilo sa koronom, vjerujem da bi danas mogli daleko pozitivnije govoriti. Ali želja nam je
da nogometni klub Iskra i svaki dan jača i da bude jači i vjerujemo ko Bogda da uz podršku samog grada naših Bugojanki i Bugojanaca, upravi općinskog vijeća, podrška nogometnog saveza kantonalnog, federalnog i Bosne i Hercegovine, igrača koji su krenuli iz Iskre, ja vjerujem ako Boga kad dođe do, ajmo reći, prolaska ovog virusa našeg koji nas je zadesio na ovim postupima, da će nogometni klub Iskra krenuti jednim velikim korakom prema Premier Ligi. Za kraj, evo da se malo našalimo, mnogi kažu zbog korone ne može Hasan Ajkun sada ljubiti i grliti. Kako vi gledate na to? Evo, ja ovak uvijek govorim da je ljepše ljubiti i grliti nego nekom psovati, nekom šamarati ili udarati ovdje. Moji sugrađani, moje Bugojanke i Bugojanci, jednostavno dozvolili se, nekako smo došli jedni blizu, ja sam to negdje spomenuo, negdje nekad u nekoj izbornoj kampanji, kad sam dobio ime i prezime Ljupko Grlić, znači neko je to trebao se tome izrugivati, to ime neko je tijelo izokrenuti, međutim, moji sugrađani su, hvala Bogu, evo mene prihvatili kao Ljupka Grlića, jesam oštećen u ovom periodu, ali vjerujem ako Bog da će doći vrijeme vrlo brzo, da će vam ponovno jedni sa drugima primakiti, poljubiti, zagrliti, jer naše Bugojno je grad dobrih ljudi. Naše Bugojno je grad ljudi koji znaju dočekati ljudi iz drugih čaršija koji žive ovdje u gradu Bugojnu. Ovdje vrlo malo imamo razmjeru iz možnog domicilnog stanovništva i ljudi koji su došli ovdje u grad Bugojno. Pa kao što znate, preko 40 općina je došlo u naš grad, u našu općinu Bugojnu. I vjerujte, ja sam ponosan na to što ovdje u našem gradu život svih nas, i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba, i svi ostali koji žive ovdje, doživljavamo to da smo mi Bugojanke i Bugojanci, i na taj način poštujemo i uvažavamo jedne druge i možemo biti primjer, hvala Bogu, drugim gradovima kako se živi u gradu Bugojnu, a i dalje, ako Bog da, moja želja će i težnja biti, bolje prijeći čovjeku i zagrliti ga, pomilovati. Jer ja kad doživim od djeci koje imaju 5 godina, koje imaju 3 godine i spominju moje ime, ili koji je, hvala Bogu, ja mogu kazati, 2004. godine sam došao ovdje kao načelnik, to su danas formirane ličnosti kroz školu. Ljepše je kad ti neko sa lijepim pozdravom priđe, pogotovo dijete koje ti dođe i nasloni svoj obraz i poljubite i rukuje se s tobom i zagrlite ovdje, svaki to čovjek jednostavno sve nekako pada tu vodu, ali ostaje ta iskrenost te djeci. Ja vjerujem ako Bog da i moja iskrenost kao čovjeka koji je uzeo 64 godine, 65. godine, ljubit ću grliti, jer to nije ništa drugo, već da pokažem svoju ljubav prema našem Bugojanke i Bugojance, prema našim sugrađanima, jer zajedno mi dijelimo i dobre i loše trenutke. I ja, ako Bog da, dok god budem u životu, savjetovat ću svim ljudima, nemojte da se svađamo, zaboravite neke prepreke između nas, nastojite da to pomirimo se, da budemo bliži jedni drugima, jer zajedno graditi u bilo koju instituciju, zajedno graditi dobro povjerenje u gradu, to je obaveza svih u nas, obaveza koja me duži i od dragog Boga i samog mene. Ja sam naučio svojih roditelja da budem takav, iako Bog da, ponosan sam na ovakav način kako se moji roditelji odvojili. A želim isto to prenijeti svojoj djeci, ako Bog da i oni, svojim unučadima, da i oni na neki način nešto pozitivno iskoristi iz ovog, hajmo reći, roditeljskog, djed kao djed ili neko drugi, da kaže ipak da se spominje Hasan Ajković po tome što je mnoge ljubio i grlio, ali sa onim načinom da kažemo da ta ljubav i to grljenje je osjećaj ljudi jedan prema drugim. Hvala vam puno što je izdvojili svoje dragocjeno vrijeme i želimo vam svakako sve najbolje. Hvala vama i želim vam puno uspjeha ako Bog da. Ja smatram da je ovo naš portal, vama, znači koji radite na ovom portalu, puno sreće i želim ako Bog da budete najčitaniji portal u našoj Bosni i Hercegovini.